Od juga dva i donje grada, preko Sjenjaka, Vjenca, Ivana Meštrovića, pa sve do središta grada i Gornjodravskog šetališta s fotoaparatom u ruci prošeta je fotograf i snimatelj Slavonske televizije Kristijan Kro. Na gotovo svakom koraku zabilježio je zanemarene i pomalo zaboravljene ratne rane na pročeljima Osječkih zgrada, za koje kaže da ga fasciniraju otkad su nastale. Tijekom četiri dana nastalo je tako gotovo šeststotina fotografija. Tu sad ova snimateljska moja strana, kako mi ovoga uvijek moramo više snimiti nego u principu treba tako sam ja upalio negdje između 500-600 fotki, a objavio sam stotinjak, mislim 110. Stvar je u tome da iz više kuteva, kroz različ, kroz grmlje, ovo ono, a i naravno ono što bi rekli čisti, čisti, čisti ovoga čistu rupu na zidu ili čistu rupnu od šrapnela Kaže kako je u njegovom rodnom gradu velika većina štete iz Domovinskog rata sanirana, no kako je na Osijek palo puno granata pa oštećenja i te kako još ima. Od nastalih fotografija tako dvije trećine čine ratne rane koje još uvijek izgledaju kao da su nastale jučer. Ovako se čini na hrpi možda to onak zastrašujuće i ljude to, ljude to podsjeti na to. Kad je ovako znači sto, 120 fotografija na jednom mjestu. A ovaj... Recimo, jedno 70% toga je baš da nije ništa obnovljeno ili je obnovljeno na taj način da je preko rupe od granate ide čitava rina <laughs> i takve nekakve stvari što je meni bilo zapravo posebno zanimljivo na preostalim fotografijama mogu se vidjeti i mjesta gdje je nakon domovinskog rata šteta namjerno sanirana tako da se vidi gdje su nekada bile rupe od granata i metaka što je također posebno zainteresiralo kristijanovo fotografsko oko znači na sjenjaku i na jugu dva na mjestima gdje se znači obja obnavljalo različitom bojom znači žutom bojom su se obnavljali crvene zgrade na jugu 2, i crvenim, crvenom bojom cigala su se, se objavlja, obnavljale žute zgrade na Sjenjaku. A ostalo sve ovisi, jel kako je ko privatno što obnavlja. Album fotografije osječkih ratnih rana koje je Kristijan objavio na svojoj Facebook stranici osjećani su ubrzo počeli dijeliti po društvenim mrežama. Uslijedili su naravno i brojni komentari građana nezadovoljnih što brojne zgrade među kojima ima i bisera osječke secesije ni četvrt stoljeća nakon ratnih zbivanja još uvijek nisu sanirane.